Dragi gledatelji, započinje još jedno pitanje tjedna u programu Osječke televizije. U našoj današnjoj emisiji razgovarat ćemo o osječkim tržnicama za koje se često kažu da su trbu grada Osijeka zasigurno su i puls našega grada, a o projektima na tržnici, cijenama, projektima, planovima za budućnost ali i načinima na koje možda uštediti, uštediti pri kupnji na tržnici, razgovarat ćemo s gostom u našem studiju. Vjerujem da nema boljeg sugovornika za ovu temu od direktora tržnice Osijek, gospodina Igora Medića. Lijep pozdrav, dobro večer. I dobro nam došli. I hvala lijepo na odnosu. Hvala na pozivu. E, imamo dosta toga za razgovarati danas. E, možda ljudi na prvu misle, a tržnice Osijek što sad možemo pričati o tome, ali ima i kako tema. Pa možda da započnemo ovim pitanjem tjedna našim koji glasi kupujete li na osječkim tržnicama. To je naravno pitanje i za vas, dragi gledatelji, koje pozivamo da nam se priključite u drugom dijelu emisije. Slobodno nam nazovete sa svojim komentarima eventualnim pitanjima za našega gosta ili prijedlozima iako se trgovački centri posljednjih godina otvaraju gotovo na svakom koraku evo osječke tržnice i dalje su žive kako ste zapravo uspjeli preživjeti do današnjeg dana u ovim ajmo reći novim modernim vremenima pa ja sam direktor negdje godinu i pol dana tako da nije zasluga samo moja nego i bivših direktora i bivših uprava ono što je interesantno kod tržnice je da su tržnice da su sugrađani u osijeku zapravo osim što zdravo žive trče vole bicikle zapravo i zapravo izvole zdravo jesti i tržnica je uspjela zajedno sa mnoštvom nekih drugih projekata odnosno kroz udrugu hrvatskih tržnica kroz certifikaciju proizvođača da pokazati sugrađanima da na našoj tržnici možete kupiti proizvode koje ne možete kupiti u trgovačkim lancima, koji nisu te kvalitete u trgovačkim lancima, a mi imamo, to možemo kasnije o tome pričati, imamo poseban znak koji označava tko je stvarno proizvođač, a tko je možda trgovac određenim, određenim robama i e, to su sugrađani prepoznali to je jedna stvar i druga stvar ono što se ja moram sad bi izgledalo kao hvalim grad osijek i gradonačelnika ali činjenica je da je gradonačelnik vrkić e, pomogao da veliki broj sugrađana dođe na tržnicu e, ono što je meni bitno da ovdje gledatelji osječke televizije znaju da prvi sat vremena na tržnici parkiranje je besplatno i mm -hmm. to je grad osijek zaslužan za to i mi smo napravili jedan jako veliki moving ljudi znači jako veliki broj ljudi prođe kroz tržnicu upravo zbog te činjenice da ti je prvi sat besplatan drugi sat je kazne, kazna 10 kuna mm -hmm. jel? ali je cilj da što veći broj ljudi prođe kroz tržnicu da u taj sat kupi i na taj način smo mi pomogli našim klijentima e, da, da veliki broj potencijalnih sugrađana dođe i to maltene ne na deset metara od klupe i da kupi svoje proizvode. Jedan dobar pokazatelj je da mi imamo godišnje negdje oko 850 tisuća podizanja rampe. Mm -hmm. da, da, što govori osjećaj, o nečemu. Mm. To je onak, ono, 850 tisuća. 850 tisuća podizanja rampe. Ne dolaze ljudi samo sa vozilima, sa automobilima. Tako da tržnica je uspjela. Ono što sam ja posebno zadovoljan da da mi nemamo zapravo puno slobodnih prostora mi imamo uh, nešto malo onih rolova slobodnih koje mm -hmm. sad mičemo i radimo nekakav projekt interesantan s tim rolovima to će u narednih par dana se vidjeti ali mi kad bi sad neko kod nas došao mi imamo dva tri slobodna prostora koji su sad u natječaju koji uskoro izlaze tako da s tim nemamo problema i uh, ja se zahvaljujem i bivšim direktorima i sadašnjoj uh, u, u gradskoj upravi da su imali sluha poslušati nekakve sugestije nas iz tržnice i da nam pomognu u tom segmentu da ljudi vole kupovati na tržnici i da taj trbuh grada funkcionira. Ja možda nisam idealan kupac, niti se hranim hrani pretjerano zdravo, ali, ali toliko naših sugrađana dolazi redovno vole tu tržnicu. Danas sam razgovarao s ljudima koji se bave turizmom u Osijeku i kažu da nema kruzera koji ne dođe a da a, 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 ti putnici iz kruzera ne žele obići tržnicu. Znači to je osim, osim činjenice da je to jedno mjesto gdje se grad Osje hrani, on je interesantan i posjetiteljima da vide na koji način živi i diše grad Osje. Iako ste na ove funkcije godinu i po dana, koji su neki značajni infrastrukturni projekti koji su zahvatili Osječke tržnice unazad? Koliko ćemo, ajmo desetljeće reći. Pa ono što, ono što je bitno da je Osječka tržnica se natkrila, mm -hmm. da ima i solarne panele koje su vezani sa našim grijanjem, da malo pomognemo našim klijentima. Neke manje infrastrukturne radove smo napravili na autotržnici. Ono što je realna slika grada Osijeka je da mi zapravo pokušavamo stvoriti dovoljno dobre uvjete. Najveće, recimo, u zadnjih par godina je bio ta investicija vezana uz parking, uz rampe, uz otvaranje novih parkirališnih mjesta. To možda sad nije previše ekološki da kažemo da propagiramo da dolaze ljudi vozilima, ali sigurno je činjenica da subotom, petkom je gotovo nemoguće prići tržnici koliko ima posjetitelja. I, i ti, ti infrastrukturni, recimo nešto što se uopće ne vidi, što naši sugrađani ne vidi, značajno smo poboljšali uvjete našim radnicima, prvenstveno čistačima. U tržnici imaju prostore, a ja bih se usudio reći, bolje nego mi u upravi recimo sanitarni čvorovi su bolji tuševi itd. i tako dalje i mislim da je to pohvalno za bivše direktore da su se obratili pozornost i na, i na kvalitetu koju pružaju našim djelatnicima u tržnici. Imate li osjećaj da se broj kupaca smanjio zbog upravo ovoga što sam rekao u svom prvom pitanju, zbog otvaranja tih trgovačkih centara, ali i generalno loše demografske slike u Slavoni Bari? Ono što je prije, prije par godina se dogodilo, imali ste jako veliki odljev e, e, kupaca sa tržnica koji su otišli u shopping centre. Uh -huh. Onda je... Onda je to malo zastalo i sada se zapravo kupci vraćaju i ono što je meni jako drago, Uh, sve više i više mladih ljudi dolaze i ja bih se usudio reći, možda je sad malo ono, gruba, definitivno ima manje ljudi u gradu Osijeku, ali na tržnici se to najmanje osjeti. Zašto? Zato što smo i dalje konkurentni. Zato što su naši proizvodi svježi, domaći. Ti poznaješ svoju bakicu od koju kupuješ. Ti znaš da je ona to uzgojila. To je Naša, u ovom priliku bi pozdravio našu najstariju certificiranu proizvođa, proizvođačicu ja, Jagodu Šaravanju koja ima 81 godinu, možda je sad već 82. napunila. A, I to je ta prednost. Znači, ako netko kupuje kod gospođe Jagode, i on će uvijek kupovati kod nje zato što ona na svoja dva hektara proizvodi, ne znam, dvadesetak kultura koja je tako dobro sa svojim suprugom iskombinirala da je stalno na tržnici, da stalno nešto prodaje i ljudi su sto posto sigurni da kod gospođe Jagode Šaravanje kupuju njeno što ona proizvela. Ona vas može odvesti da vidite kako to izgleda, može vas naučiti kako se to radi i to su nekakve vrijednosti koji trgovački lanci ne posjeduju i u trgovačkom lancu nikad Jagoda Šaravanja ne bi mogla prodati svoje proizvode. Nikad Zašto? ne bi, zato što nema količine, mm -hmm. zato što nije standardizirana, zato što je, ne znam, njega, njena kruška je drugačijeg oblika, mm -hmm. njena, njena salata je, nije standardizirana. i tako. Mo, Po mom mišljenju je bolja. Bio sam tamo na, na njenom te dva hetara zemlje i mogu vam reći da bi tamo sve živo jeo. Jer vidim kako rade, kako uzgajaju. I takvih jagoda pod navodnicima imamo na tržnici 71. Znači postojimo, imamo 71 certificiranu osobu, što znači da je certificiran? To znači da je poljoprivredna savjetodavna služba obišla konkretno jagodu šoravanju uh -huh. i da je utvrdila da ona na ta dva hektara proizvodi točno što proizvodi, uh -huh. izda se certifikat i mi kao tržnica još to odslikamo da imamo dokaz da smo tamo bili, što se dogodilo i onda taj certifikat predajemo udruzi hrvatskih tržnica. Uh, prošle godine udruga Hrvatskih tržnica certificirala na svim hrvatskim tržnicama 642 osobe. To znači mm -hmm. da kad imate taj certifikat, pogledajte samo dalje za ovu godinu, godine, možete ga izgubiti naravno, ako je u ovoj godini izvan certifikat, to znači da je 99% vjerojatnost da je taj proizvod stvarno proizveden uh, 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 od strane tog trgovca. A na osječkoj tržnici ih je 70, 71. Je, je, to je više od 10% s obzirom da u Osijek nije deset posto hrvatski naših da, da a i to je negdje oko 10% posto naših klijenata znači mi imamo negdje oko sedamsto uh, uh, klijenata koji zapošljavaju negdje oko s tih sedamsto ima još jednu 300 privatnih osoba koji dolaze na auto tržnicu prodaju polovne uh -huh. stvari tako da mi od ukupno od jedna poslovnih partnera nazovimo ih neki su tvrtke, pa ih imamo i neki samo sporadično dolaze na tržnicu. Negdje po procjenama našim je oko 2000 ljudi zaposleno. 2000 ljudi živi i radi samo od onoga što proda na tržnici. Zapravo jedino prodaje na tržnici. I ta brojka je jako velika. Jer nigdje drugdje ne bi imali priliku prodati. Da. Ono što, to, mislim, to je rijetko kad ljudi, ja sam baš namjerno to radio analizu i koliko plaćamo mm -hmm. i koliko su prometi, upravo zbog toga da pokažemo koja je snaga tržnice i koliko ona pomaže u zapošljavanju ljudi u regiji. Znači imate ljude koji putuju, ne znam, 20, 30, 40, 50 km od Osijeka da bi prodali svoje proizvode. Pa gospođa Jagoda je valpovod, Ona je regiju, iz Tuna. Đakovačke satnice. Aha. Da. I o, o, ono što je jako bitno da, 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 da je to jedna ekipa ljudi koji se poznaju, to je kao jedan obiteljski obiteljsko u u okruženje. Znači, i ljudi koji dolaze redovno na tržnicu, više moja supruga dolazi nego ja, ja obilazim kao, kao direktor, jel? ali oni koji kupuju točno znaju zašto papriku kupuju kod ovoga, mm. a ne kod ovoga. Jel? Točno znaju zašto, zašto nešto. I to je jedna priča koja je fenomenalna. Mi smo radili analizu da mi platimo negdje oko 50 milijuna kuna doprinosa poreza i prireza i da ukupan prihod prema podacima FINE, gdje smo čak smanjili prema djelatnostima i po broju djelatnika smanjili od onoga što je prosjek osječko baranjske županije, milijardu kuna prihoda se realizira Promet, na našim prometa. Da. Milijardu kuna prometa milijardu na osječkim tržnicima. Milijardu kuna prometa godišnje. I to je dosta konzervativna procjena. Tu nismo računali polovne automobile. Kada bi njih računali, ima? <laughs> kada bi iznos koliko se platio mm -hmm. svakakav polovni, svaki polovni, evo recimo prošli jedan 400 polovnih automobila je bilo na tržnici i kada bi to dolo, onda je ta projka puno veća. Znači bez njih je milijardo kuna. Kada pričamo o osječkim tržnicama, mislimo na znači, tržnice Gornji grad, Donji grad Retfala mm -hmm. i Klupice, je tako tako onaj sajamski prostor za Klupice, na Bosotskom, Svačićevoj, Sjenjaku i Jugu 2. To su, znači, one kao, ajmo reći, neke mini tržnice i imamo jednu posebnu priču, to je ta autotržnica koju to je... nekoliko puta sam ovaj, bio tamo i poslom, radio priloge te vikendom, tamo se mogu naći svakakve zanimljive to je priče. Fenomen. Da, ja bi to nazvao uređenim neredom ja na neki način. Hvala vam na ovo uređeno. Uređeni nered, Ovaj, ja bi se zahvalio prije svega mojim djelatnicima, gospodinu Opačku koji vodi taj dio priče. I mi smo uspjeli u toj tržnici u protekoj godini napraviti jako velike pomake. Odnosno, i značajno smo povećali prihode. Doveli smo ako se prepoznali da je uređeni nered, onda mi je to drago jer smo uveli čak i nekakve rezervacije. Mm. Napravili smo jednu stvar koja je ljudima bila nevjerovatno teška. Znači inače ste u tržnici nedeljom u četiri ujutro već stali u red da bi ušli na svoje takozvano mjesto. E sad, to svoje mjesto smo omogućili ljudima da ga rezerviraju i da ga kupe tri mjeseca unaprijed. Mm. I da ih to mjesto do 8 sati ujutro čeka. Znači nitko drugi ne može doći na njihovo mjesto do 8 sati. Ako se osoba koja je platila rezervaciju za to mjesto ne pojavi do 8, onda može bilo tko. Jel? Ali do 8 ti čekamo, rezerviramo i tu smo zapravo puno sna ljudima omogućili, onim našim prodavačima, jer nisu morali u 3 čet... ujutro se buditi, pa putovati, pa doći i tako dalje. Ono što je interesantno, ja volim to reći i, i nadam se da ćemo uskoro i smoć snage da prebrojimo broj ljudi koliko dođe na tržnicu. Naše nekakve procjene, kada je lijepo vrijeme, a to je već lijepo vrijeme, ako je 5-6 stupnjeva iznad nule, bude do desetak tisuća ljudi. Mi imamo 52 teoretska sajma na autotržnici. Čime se ne može, pretpostavljam, nitko pohvaliti. Ja, do Zagreba nitko. Znači, do Zagreba, eventualno ovo imamo ovo gunja i ta priča nekakva poljoprivredna mm -hmm. i to, ali Zagreb, do Zagreba nitko nema to što mi imamo. I obično mi ljudi kažu zašto još ne investiramo, zašto još na tržnice napravimo. To je jedan klasični buvljak. I ta, taj osjećaj buvljaka je, ja sam sad to godinu i pol, da ja svake nedelje tamo dođem, Aha, supruga ovaj odrađuje u tržnica. A ja zašto dođem tamo? Zato što smo podigli promet, prihod i zapravo uveli smo taj i odlično ako ste to stvar nisam to rekao da kažete ako ste rekli uređeni nered mi smo pokušali uvesti malo više reda bez velikih investicija no? mm. jer, jer jer to financijski je bi onda bio veliki teret za naše klijente kada bi mi njima digli cijene mi smo sad išli u neke ulice mi to zovemo čak i spustati cijene jel neke mm. ulice koje su nekad bile popularne na, na auto sad su prazne a druge su gu, velika gužva i sad smo ove koje nisu Njenje popularne se kao gradu ovaj, smo značajno spustili mm. cijene značajno spustili cijene, ali ne, a u ukupnosti smo prihod je puno veći nego što je bio recimo 2017. godine. U 2018. godini imamo nekih 400 tisuća kuna veći prihodi na toj tržnici upravo zbog tog uređenog nereda. I a, ljudi dolaze, zapravo mislim da naši neki još drugi potencijalni klijenti ne svačaju što znači 10 tisuća ljudi na jednom mjesto. Znači vi da stavite jumbo plakat na tržnicu, ti ljudi prolaze pored, znači oni ne mogu to ne vidjeti. Znači bilo što da radite, bilo što da propagirate, ja pozivam sve one koji žele bilo šta na tržnici prodavati, oglašavati ili bilo što drugo. I ono što smo pričali prije emisije, nama je cilj da tu tržnicu aktiviramo i ostalim danima, da, osim samo nedjeljom. Kako iskoristiti taj ogroman prostor? A to je taj prostor evo sad smo pričali razgovarali idealan bi bio za, doga za nekakve događaje da li su to koncerti na otvorenom ili slično i ovom prigodom pozivam sve one koji žele organizirati koncert na otvorenom u osijeku gdje može stati više od 10.000 ljudi, gdje, može, gdje imamo jedno 400 tinjak parkirnih mjesta, gdje imamo tri odvojena ulaza, sve ograđeno sa žicom, imamo sedam restorana, e, ogroman kapacitet da pozovem sve one koji žele to organizirati, bilo gdje iz bilo kojeg dijela svijeta, ajmo reći tu regije, ne. da će im cijena biti vrlo više nego prihvatljiva. A ako Zato što želimo... ljudi stane onda i stvarno... Stane više. Da deset tisuća mm. ljudi ovaj, cirkulira tamo inden. cirkulira ali mm. sigurno stane i više ljudi za jedan koncert ja. e sad pitanje jedino koliko su blizu najbliže kuće <laughs> a, pa to, je, to ti... je dobro pitanje s tim da onda okrenemo kontra najbližih kuća a to je filipovica znači bina bi bila okrenuta kontra najbližih mm -hmm. kuća filipovica je na nekakvih Prve kuće su na nekakvih kilometar udanje, znači to i je blizu, a i nije pretjerano blizu. Pogotovo Mislim da preko zvuk, Drave koncert se puno više čuje nego kada bi bio Kod nas na auto Ima ja, pogotovo ako ga drava nosi ovaj zvuk, onda evo, dobra ideja. god za... hoće, neka nam se javi, bit će cijena vrlo, vrlo konkurentna. Odnosno, sumnjam da iko može dati bolju cijenu od nas. Pa evo, predlažem vam čak možda neku konferenciju za medije da još malo pojačate to priču. Da još podršimo novaca nosičko. <laughs> ne, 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 ne morate nužno nosičko. To je konferenciji za sve medije, pa rado ćemo prenijeti informaciju besplatno. E, zašto dati prednost tržnicama u odnosu na trgovačke centre, nekako moramo se tih trgovačkih centara uvijek uhvatiti u ovoj našoj priči, kada je, znamo da su cijene proizvoda često dosta niže i povoljnije nego na tržnici. To je... a, a novac je ipak danas u današnje vrijeme kada čovjek bire svaku kunu u novčaniku, to je dosta bitna stavka. Imam jednu dobru priču, a možda možda malo nije primjerena ovdje, ali ba, Ovo je dosta ležerna emisija. Prije nekakvih, prije nekakvih 40 godina hmm. moj otac pita jednog informatičara kakav kompita je da kupim sinu. Hmm. I sad ZX Spectrum ili tako nešto, ili Commodore 64 i taj informatičar njemu kaže to ti je kao pitanje s kakvom djevojkom ti, sin treba biti. Da li treba nekom probno, bilo kakvom djevojkom, pa onda kad se on malo ušem i onda krene na bolju. Jel? Odgovor mu bio uzmi mu najbolji račun, najbolji kompiter koji možeš kupiti trenutno i ako se, će se sin ozbiljno s tim baviti. E sad je moj odgovor i ovako vama. Vi možete kupiti na, u trgovačkom centru rajčicu. A ne znate koji je proizveo, ne znate na koji način. Kod nas znate da je to jagoda šaravanja proizvoda na svojoj njivi i znate da je to kvalitetno, znate da to nije GMO modificirano i to nema cijenu. Dio ljudi u gradu Osijeku je toga svjestan i oni ciljano dolaze. Osim toga, oni dolaze ciljano upravo zbog toga što uh, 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 i prepoznaju proizvođače. Znači, to je odgovor na vaše pitanje. Znači, mi sa udrugom Slap, koja radi taj jedan projekt E-Ceker, mm. koji je isto interesantan, nije još do cijelosti zaživio, ali uskoro će, i udrugom Ospera, solidarnom ekološkom tržnicom, mi privlačimo jedan poseban premium segment kupaca koji su voljni platiti još puno skuplje nego što ste vi sada rekli. Mm -hmm. Ali oni znaju da kad su naručili mandarine, da to dolaze mandarine iz neretve. Znači, pored, ne iz Nerete, ali pored Nerete. Mm -hmm. I da su to svježe mandarine koje su oni naručili, donesene su njima ovdje i kupili su ih četvrtkom sad u ovom zimskom periodu od šest sati u ljetnom i ranije. U stvari, ljetnom će biti još kasnije kad malo zahladni. Ali oni znaju što su kupili i oni su to voljni platiti ja se sva, u globalu slažem s vama da ljudi vole proći jeftinije kao i ova priča sa kompiterom koji kompiter ali to dugoročno nisam dovoljno bogat da kupujem jeftin, sigurno da, da znači kupujem je, jeftinu. jednako tako kao da kažete znači mislim da je najbolje pit vodu jel I, mm. ali ta voda mora biti zdrava ispitana itd. i tako dalje i onda kad shvatite koja je vrijednost zdrave hrane i kolika ona doprinosi vašem životu pogotovo vaše djece ja sad to najbolje vidim mm. Znači, imam curicu godinu i po dana i ja uvijek suprzi kažem, ona čak i pretjeruje, to mora biti specijalno mlijeko, mm. mora biti ovo, mora biti provjereno, mora biti ovakva voda, mora biti... Znači, i ona je svjesna da to vrijedi i onda ljudi su voljni takve proizvode platiti i više. Pogotovo ako im garantirate da je to proizvedeno lokalno, domaće, zdravo, da je to jutro subrano, E, onda je to nešto što trgovački centri nikad ne mogu riješiti. Znači, trgovački centri imaju jednu dobru priču e, i to na tragu toga i mi sad radimo jedan projekt, ako mogu se na to nadovezati. Znači, trgovački centri imaju dobru priču sa web shopom. Znači, Konzum sa svojim mm -hmm. web shopom ima odličnu priču i to je hvale vrijedan projekt zato što oni čak kada i dostavljaju voće i povrće, to voće i povrće koje oni dostavljaju ide direktno iz skladišta i zna biti često svježije nego ono u trgovačkim centrima. E sad, na tragu toga, smo Evo, ekipa, profesor Kelic, Ekonomskog fakulteta i ljudi oko mm. mene, uh, smo pokušali napraviti jednu priču koja bi bila alternativni web shop. Odnosno, to tržnice? Bi bio, da, to bi bio web, ne samo tržnice, nego naših klijenata, prvenstveno ovih 71 plus Eko, uh, koji bi zapravo bio atipičan. To je web shop koji se pali ujutru u 8, a gasi okay. se u 12 sati. Odnosno, vi ste... Zaposlena, na zaposlena mlada osoba mm. radite jedno tri km udaljeni ste od bilo koje tržnice recimo u biosu u, u poduzetničkom inkubatoru mm. ste i nikako vam ne odgovara i ne možete nikako u razdoblju od sedam ujutro do jedan doći na tržnicu ne možete pobjest posla na pola sata ali vi recimo subotom idete na tu tržnicu i znate sad opet ću spomenuti jagodu znate jagodu mm. i znate gdje se ona nalazi i znate što možete od nje kupiti u ovoj varijanti će vam doći na mobilni uređaj, će vam doći gospođa Jagoda je upravo donijela na tržnicu te, te, te i te proizvode. I kažete, o super, sviđa mi se to, danas bi to kuhao, kliknete na te proizvode, mi kao tržnica odemo do gospođe Jagode, ona čak ne mora ni zna da prodaje online, mi te mm -hmm. proizvode kupimo od nje, spakiramo naravno u eko vrećice sa certifikatom mm -hmm. da je to proizvod od gospođe Jagode Šeravanje i stavimo u hladnjak i to vas taj proizvod čeka. Vi nakon posla, završili ste inkubatoru sa nekim IT projektom, sjedate u svoje vozilo, daj Bože ekološki ili bicikl, i dođete, prođete kroz tržnicu, prema tržnici, imate drive-in na kojem pokupite svoju hranu. To zvuči sjajno. To je, nema osobe kojim sam ja to prezentirao da se nije svidjelo. E sad, problem je što to u operacionalizaciji je vrlo zahtjevno. Mhm. Mm Danas smo u gradu Osijeku razgovarali sa gospodinom Lončarom i, i gradonačelnik. Nadam se da će stati iza nas u cijeloj toj priči. Mi to želimo biti prvi u Hrvatskoj da tako što napravimo. Udruga Hrvatskih tržica je zainteresirana za taj projekt, ali treba je negdje da se neko dokaže. Da neko to povede. Ali treba prvi. pokusno kunića, ali da, pošto ono, ste vi inicijatori ideje. bi se to mm -hmm. rekao na engleskom. I onda ako dokažemo da je to živo, ja već imam par njih koji žele kupiti tu priču na način da a, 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 zapravo ponudimo ono što je trenutno na tržnici, produžimo radno vrijeme tržnici, jer bakica ne može ostati tu Da, do podne. bakica će ostati do jedan. On, maksimalno do mm. jedan. I ona, ona mora ići kuć raditi. jel? Mm. Ne može raditi po cijeli dan. Ona nije trgovac. Znači, oni koji rade po cijeli dan, kod njih nemojte kupovati. To neš ne valja. Jel? Jer ako radi cijeli dan, znači ne proizvodi. Jel? Jel? Da. Ili ima neku obitelj koja proizvodi, pa on cijeli dan na tržnici. To je moguće, ali rijetko kad. E onda na taj način zapravo olakšamo upravo tim bakicama koji ni ne znaju da prodaju online, mogu znati ako žela i ne moraju. Mm -hmm. I što želimo napraviti? Želimo napraviti da točno vidite taj proizvod, da vidite fotografiju tog proizvoda što više broj fotografija možemo oslikati u razdoblju od 6 do 8 kad oni to donose na tržnicu. Inače će biti generičke fotografije, ali je olakšana kupovina. Znači sve ono što trgovački lanci vama nude kao konzum, mm. sa konzum klikom, mi to želimo napraviti na lokalnoj tržnici i to je nešto što pojedinačno naši proizvođači ne mogu nikako pružiti sebi. Ne, to je toliko skupo za njih da oni pojedinačno rade da im se to ne isplati. Naš prvotni cilj je ovih 642 certificirana na nivou Hrvatske uvezati na takav način. Udruga Hrvatskih tržnica je donijela odluku da će svakako napraviti web stranicu na kojoj su oni prezentirani, a naš cilj u Osijeku je da to produbimo na način da to bude web shop koji u konačnici za pojedinačnog proizvođača postavlja i njegovu malu web stranicu. Pa onda vi vidite gdje se nalazi taj proizvođač. Pa vidite na karti, pa možete teoretski kod njega otići kupiti proizvode kuć, pa možete, pa možete kontaktirati s tom osobom, pa možete naručiti, čuj, ili donasite mm. danas ovo, ili pošaljete poruku, donesite mi da ja to kupim. Ono što je prednost ovakvog web shopa je upravo što smo zaobišli mane drugih web shopova. Mane drugih web shopova takvih sličnih proizvoda je što prodaju mnoštvo proizvoda koji se nalaze na hrpu lokacija mm. i to razvoze na hrpu lokacija. Znači mi sve ovo što oni sa jako velikog bura lokacija mm. se nalazi na jednoj lokaciji, nema zaliha, nema skladište da? svaki dan svježe i onda eventualno ta na toj istoj lokaciji ti kao kupac to pokupiš ili klikneš želim dostavu. A onda u toj varijanti želim dostavu, mi uključimo profesor Kjelica Egronomskog fakulteta, uključi svoje, uključi svoje studente, nekakav osječki taksi uključi mm. taksi ili, ili neka sasvim šesta varijanta no, ono što, nekog partnera za tu cijelu priču to, to mi ne želimo raditi i uopće nas taj dio priče ne zanima no? dostava a, se nas ne zanima koliko bi to koštalo <laughs> kupce a, odlično pitanje kupce ne bi koštalo ništa Kako? Znači, cijere, znači cijena po kojoj bi se prodavali pita ona koju 30... vidite na slici koja je baka izložila ako je baka izložila rajčica x kuna, toliko kuna ćete vi platiti online plaćanju, secure plaćanju. A ako sami preuzimate. Ako sami preuzmete ništa vas ne košta. Znači, to je, to je ključna stvar za, za kupca. Što to, zašto mi to radimo? Radimo zbog toga da a, našim a, klijentima povećamo prodaju. Ne puno. 5 do 10 posto. No ali ali 5 do 10% ako njima povoćamo prodaju, oni će mi duže preživjeti na tržnici, bit će zadovoljni i htjeće biti naši klijenti. E, mislim da je to prednost tog projekta. E, zašto? Zato što on, obično, kad se kaže web stranica, onda se gledaju koliko revenju streamova ima. Mm. Ta priča ima jako puno revenju streamova, ono izvo, izvora prihoda. Jel? Znači, možete imati izvor prihoda od potencijalnih oglašivača kada dobijete ono, volumen, možete dobiti izvor prihoda od proizvođača koji će imati kvalitetniju web stranicu sa videom, sa dodatnim mm. podacima, sa direktnim kontaktom s njima, to im naplatite. Taj dio im mm. naplatite. Tako da, postoji mogućnost da ta stranica bude, ako ništa drugo, samoodrživa, a i kasnije i profitabilna, jer postoji mogućnost da, da, da još se nađe drugih načina kako će se tu zaraditi. Recepti, recimo. Vi kliknete, hoćete kupiti te, te, te proizvode, a kad ste to klikli, odmah vam isključuju recept. Izlađe vam neka podravkina mm. priča, podravka to mm. plati nama da njihovi recepti izlaze van. Znači, to je ono, cross marketing ima svega živoga. Možemo tu povezati nepovezive stvari. Recimo, što sad radi Vartex u zadnje vrijeme, to je fenomenalna priča marketinjska s jednom učmalom tvrtkom do jučer. Preuze je Nenad Bakić koji je alternativan, ima i novaca si to priuštiti i napravio čudo od Vartexa u samo relativno kratkom vremenu u marketinjskom smislu, nije još vjerojatno u prodaji. E naš je cilj da zapravo marketinjske probudimo ljude i da se one koji nikad ne pomišljaju imati svoj web shop, da ga mi omogućimo imamo već razgovarali smo sa mnoštvom it tvrtki imamo ovdje cijeli projekt detaljno opisan i, i nadam se da ćemo u narednih par mjeseci donijeti odluku u kojem smjeru krećemo s tim projektom a onda iza toga se nadam da će to biti jedan sve hrvatski proizvod koji ćemo plasirati na više, više desetaka tržnica napravite to što prije mislim zvuči sjajno nema čovjeka ima ljudi koji ne vole kupovat na tržnici oni kažu nama to ne treba Ali nema čovjeka koji nije rekao da bi to htio upravo zato što svi imamo smartphone uređaj u džepu Ma da, i... A, i on je zapravo čudna aplikacija on je namijenjen da većinom kupuješ kod ljudi koje poznaš znači mm -hmm. upoznaš ih subotom a srijedom nemaš vremena otići na, na da, da, da. ali ne nužno nova IT generacija ili ne znam Y generacija, mm -hmm. oni će reći idemo po reviewima. Ko je dobio najbolji review, njega kupujem. No? Mm -hmm. Znači imat ćemo nekakav ono, grading, možeš samo ocijeniti ako si, ako mm -hmm. si kupio proizvode i tako dalje. Možeš i dosta ocjeniti dostavljača koji ti je dostavio, pa onda idući put biraš tog dostavljača koji dostavi na vrijeme kvalitetno dobro i tako dalje. Potencijalna zamka, sad ja ono kao kao da tražim sad ono lako ja, eto potencijalna mi. zamka e, hrane, kvarljiva roba. Tako je. E, vjerojatno će biti izuzetno važno u toj priči jamčiti tim kupcima preko web shopa da će u konačnici dobiti onaj pravi ne, proizvod. Oni ono što ćemo mi jamčiti da će to stvarno taj proizvođač od kojeg ste vi kupili zašto? Zato što onaj koji kupi proizvod, on se mora prijaviti na, ba, na QR kodu od proizvođača. Mm. Znači on ne može kupiti grožje kod nekog drugog proizvođača pa tebi reći, zato što imaš osim QR koda i prijave, Aha. imaš i naljepnicu koju će mu dati proizvođač, koji će zatvoriti svoju vrećicu. Mm. To je jedna stvar. I druga stvar, ta zapakirani proizvodi, bez obzira što ste kupili od tri proizvođača, ali će svaki biti odvojeno. I onda imate zajedničku vrećicu koja se nalazi u hladnjaku to bi isto napravili da ste kod kuće. Znači ne čuvamo, ne čuvamo, taj dan samo čuvamo proizvode. Nakon toga proizvodi se bacaju, vi ste kupili proizvod, ali iza ne znam, 20 sati ako niste pokupili proizvod ili ga niste zatražili dostavu, mi ga, to će pisati disclaimer znači mi to bacamo Uh -huh. ili, ili u našem projektu, ne, pa bacamo krivo, sam rekao, sad bi se kolegica Renata naljutila na mene, doniramo, jer imamo to jedan drugi projekt koji isto o tome možemo pričati, doniramo, doniramo uh, institucijama koji su registrirane da tu hranu mogu proslijediti ljudima u potrebi. Rekli ste nekoliko mjeseci, ova priča mogla bi zaživjeti kroz nekoliko mjeseci A, nekoliko mjeseci bi moglo započeti ozbiljno programiranje znači hmm. e, iznos za takav jedan web shop prema mojim informacijama je oko 400.000 kuna tražimo sponzore, tražimo ko će nas pogurati u cijeloj toj priči i da to napravimo na jednom kvalitetnom nivou. Možda, može se to napraviti, ja to mogu u vix -u napraviti za 15 dolara, ali kako će to raditi, to neće raditi onako kako mi želimo. Možda ako uspijete sad iznajmljivati ovaj prostor autotržnice, pa se onda i tu nama neki sredstava. Koncertima, koncertima. Da, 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 neki sredstava. Spomenuli ste uh, doniranje hrane. Domaća hrana za domaće ljude. Da, Projekt četiri tisu, tisuće eura vrijednosti u suradnji sa mađarskim partnerom, Pečuškom tržnicom. Vidio sam nekoliko navrata, bili su mađari, neki prodavali tu nešto kod nas u Osijeku na tržnici, ali čini mi se još puno važnije od tog prezentiranja tih proizvoda je upravo taj humanitarni dio cijele priče. Ne samo humanitarni dio, svakako humanitarni dio, ali ono što se mi želimo napraviti razliku da Uh, ja ne volim da ljudi pričaju osijek grad slučaj pa se daje jako puno ljudi mm. to nije točno osijek uopće nije grad slučaj Oči slučaj osijek je fenomenalan grad za živjeti. ja sam živio u četiri države pored hrvatske živio sam i u splitu jedno šest mjeseci i ne bi nigdje drugdje živio osim u osijeku prvo da to razgraničimo to je prva stvar druga stvar mi se na tu zapravo naslanjamo na činjenicu da ljudi nevjerojatno puno hrane bacaju mm. a i to sad, je ključni sad, sad ću problem. Sad možda znači... krivi podatak. Reći 400 da. tisuća tona je li moguće u Hrvatskoj godišnje? Ja sam sad dobar broj. Rekoli... Ja mislim da ste dobro rekli, a sad nešto... u ovim tisućama tona ne znam, ali znam da je 400 nešto. nešto 400 a, nečega, da. Ono što je nama, nama poanta zapravo da stok, poanta cijela tog projekta je u konačnici da ćemo prvog trećeg, sad na ovom osječkom sajmu, svečano prezentirati tu aplikaciju. Napravili smo aplikaciju za iOS platformu i za Android platformu. Ona je relativno jednostavno. Ono što se događa iza je malo kompleksno, ali za korisnika je znači sljedeće. Ja imam kod kuće 20-30 kila krumpira koje znam da neću stići iskoristiti, da će mi propasti. Ja uzmem mobilni uređaj, oslikam to i kažem. Tržnici, želim vam to donirati, da vi to prosjedite Imamo ovdje hrpu partnera u toj cijeloj priči, znači Caritas, Đakovače, osječke mm -hmm. nadbiskupije, Humanitarna udruga Lijeka i ljubavi, Kršćanska humanitarna udruga Putevi milosti, Humanitarna neprofitna zadruga Aksilium, Centar za nestalo i zlostano djecu, Crveni križ uskoro, još se moraju nešto registrirati. Mm -hmm. I mi ćemo de facto tu vašu informaciju proslijediti njima. Oni će dobiti u svojoj mobilnoj aplikaciji da netko želi donirati 20 kg krupira. Mm. Vi ćete imati opciju da to vrlo vjerojatno srijedom dostavite ili u Donjogradsku tržnicu ili u Gornjogradsku tržnicu. Ako bude potreba, ako je nešto kvaljevo, može i ranije. Mm -hmm. I onda će te institucije koje imaju pravo doniranu hranu prikupiti, oni doći kod nas, uzeti to. Ali vi ne morate odlaziti kod njih, ne morate kuzati na sva vrata, mm -hmm. nego će oni u jednoj IT platformi komunicirati sa tržnicom, oni su potpisali ugovore da to žele i da su voljni i onda će taj vaš proizvod doći negdje, vi ćete dobiti informaciju gdje je došlo, imat ćete povijest toga što ste vi sve donirali u svojoj aplikaciji. I ako ništa drugo, možete se pohvaliti da niste bili nekorektna osoba pa ste bacali hranu, nego ste donirali potrebitima na jedan suvremen način gdje će to ona stvarno doći onima koji je najpotrebnije. Iz priče sa Šteficom Čučak iz Humanitarne udruge Rijeka Ljubavi znam da je veliki problem u tim situacijama zapravo skladištenje. Da, dakle, kod ne bi bilo skladištenje. Mi je ista priča kao i ovu web aplikaciju. Mi to čuvamo, mi uzimamo onu robu koju su ove institucije zaželjele preuzeti. Mm -hmm. Jer mi kao tržnica smo posrednik. Kao i kod ove aplikacije web shopa, mi smo posrednik između, između kranje kupca i naših klijenata. Tako i ovdje. Mi smo posrednici između institucija koje smiju prikupljati hranu i nekoga koje donira. Ako niko od ovih koje sam nabrojao ne žele tih 20 kg krumpira, mm -hmm. mi ćete dobiti odgovor da mi Hvala to ne, ljepove, možemo, da. ne možemo prihvatiti mm -hmm. jer mi nismo ovlašteni da to preuzimamo. Mi ćemo mm. samo pričuvati to dok ne dođe Caritas po to. Mm. Ako Caritas, mi ćemo reći ima, ima, prijava, došli su vaši krumpiri, dođite po to. Oni su, u aplikaciji će dobiti, neće niko mm. komunicirati. U aplikaciji će to biti javljeno i oni mi ih čekamo da oni to pokupaju i odnesu. Mm. Što se, što se kada imate veću količinu proizvoda, ako ste tvrtka nekakva, imate proizvodi koji su pred istokom roka i voljni ste to donirati, isto to možete napraviti, ali će onda taj karitas doći po to. Mm -hmm. oni će doći kod vas direktno po proizvode koje vi donirate jer će po slici i po opisu što vi nudite shvatiti da vi to nećete ponijeti donijeti na ne znam je li se konačno u hrvatskoj promijenio taj zakon o donacijama gdje je bilo navedeno da će se plaća PDV i to je zapravo bio razlog zbog kojeg mnoge hrvatske tvrtke se nisu odlučivale na doniranje A, da vam budem iskren ne znam ne znam, ne ja sad ali znam da je to je to to onda direktna priča. komunikacija između, mm -hmm. između mm -hmm. ovaj, mogu to saznati između trgovačkog društva i te udruge, ali ih mi samo pomažemo da su oni od nas spojeni. I oni ne moraju na šest adresa zvati telefonom, nego pošalju samo jednu informaciju i mi proslijedimo prosljedimo na šest adresa eko priča, spomenuli ste uz ovu certificiranu domaću hranu, spomenuli ste i te eko proizvode. Vjerojatno najdugovječnija priča na Osječkoj tržnici je Zeleni četvrtak koji je oh, živio, ja ne znam, nekoliko tako. stotina svojih izdanja. Sam sam radio, valjda, 20 puta izvještavao sa Zelenog Četvrtka. Ovom prilikom pozdravljam i našu dragu Ljiljanu Uluć, koja je uvijek i nama medijima pripremi neki zdravi doručak Četvrtka Ja moram biti iskreno da nema Ljiljane, ne bilo Zelenog Četvrtka. Mm. Ajde recimo, Dobri duh, to je, duh. To je, ovaj, to je m, osoba koja je m, ima volje i kad je najteže tronač klijenta, tko će tamo doći, ko će izlagati, ona ga nekako izvuče ono 5 do dvanaest mm. I kad kažu ljudi ono u Apple-ovoj priči za marketing šta je Steve Jobs napravio, izašao je napravio jednu prezentaciju, dobio ne znam koliko milijuna publiciteta gratis, mm. to radi nama ljena. Ljena za vrlo malo novaca, napravi odličan, odličan gostovanje, odličnu prezentaciju i onda to objavi Osječka televizija, mm. ponekad Slavonska televizija, objavi glas Slavonije u gotovo mm. uvijek, objavi e, e, Slavonski radio, gradski radio, mi dobijemo nevjerovatno veliki publicitet za nešto što je potpuno normalno. Mi to nudimo na tržnici, ali ono što radi gospođa Ljiljana, ona vama pripremi tekst, ona nađe mm. povijest, ona, mm. i ona vas uvede u priču, dovede gosta, taj gost to prezentira, mi I podijelimo. Nahran, I nahrani nahran, i nahran, brojne, brojne posjetitelje tamo ta uh, Nahrani brojne posjetitelje zapravo ljudi su navikli na taj četvrtak u smislu da, da će tamo uvijek čuti nešto novo, zanimljivo jedan dio ljudi ciljano dolazi u 9 ujutro ili 9.30 mm. na tržnicu da bi baš doživio što će tamo vidjeti i da na neki način meni je iznimno drago da gospođa Ljiljana ima i volje i želje da to, da to radi. Ona uvijek kontaktira. Ono što sam ja posebno se potrudio, nikad ne budem tamo. Zašto? Da me novinari ništa mene ne pitaju, nego da pitaju Ljiljanu. Znači ja tamo eventualno iz daljine gledam, ali ne padam i na jer ne znam toliko o tim proizvodima i bilo bi bez veze ja kao direktor dajem izjavu kad imam Ljiljanu koja to puno bolje zna. Možete doći na doručak ako ništa drugo. To, to dođem, ali, ali kad se vi mediji maknete. <laughs> da, kad se mi maknu. Četvrtak na glavnoj tržnici nije rezervirana samo za zeleni četvrtak, nije. već i za solidarnu ekološku tržnicu koju ste već spomenuli. O čemu se točno radi? Znači, uh, solidarna Rek ekološka tržnica je, je, je isto projekt. Obično kažu ljudi, sve to ovisi o, o, o ljudima. Mm. Znači, imate Juraja koji je, koji je isto dobri duh. Ovdje smo rekli Ljiljano, ovdje imamo Juraja koji je osoba koja je došao kod mene i rekao, Igore, godinama smo mi u Bosudskom, u mraku, prodavali naše proizvode. Mm -hmm. Jer je tako bilo dogovorio s bivšom upravom. I onda sam ja rekao, ne, ne, ne. Svjetla, refektori, mm -hmm. glavni glavne dio tržnice, vrlo povoljni uvjeti, odnosno uvjeti kakvi plaćaju drugi klijenti, samo njima sa tom cjenovnom razredu, to je jako jeftino. Mm -hmm. Znači, kad usporediš bakicu i kad usporediš ove turbo-eko proizvode koji su kvalitetni, a imaju isto mm. konkurentnu, ali veću cijenu, onda je njima to stvarno povoljno. Jura je kaže da su oni, odkad su se preselili samo sa Bosudskog, bili su tri nešto godine na Bosudskom na tržnici, na u mraku pod svjetlima mobitela, a ovdje kod nas ono, kao da su u, u, u ulazu u shopping centar, ovdje u Avenue Mall, kao da imaju tu štandove negdje tridesettak posto im se povećala prodaja samo zato što smo ih preselili na bolju lokaciju ono što se interesantno ona radi Točno, to, rado vrijeme, su, Žao mi je što je Juraj to pomaknio. Inače Aha. su radili četvrtkom od 5 do 7, mm -hmm. a nedavno su pomaknuli od 6 do 7, jer je jednostavno, oni koji su naručili dođu u sad vremena, odu, brzinu, a ovi proizvođači, oni bi išli uzgajati dalje kući Oni mm -hmm. bi prodali svoje proizvode. Ono što je prednost to što Juraj radi je što, što oni zapravo u kratkom vremenskom periodu Donesu proizvode koji znaju da će da su Tamo piše na kruhu, piše ime i prezime osobe. Dođu ljudi, hoće kupiti još kruha. Ako oni nisu ekstra donijeli zdravog, pečenog, domaćeg kruha, njega više nema. A, Jura je to na stranici svojoj Osperinoj ovaj, e, e, jako dobro napravio. Ospera.org, ja mislim mm -hmm. da, je, da je stranica. Ali ne upišite Ospera pa će vam iskočiti. I onda zapravo vi tijekom tjedna naručite što želite tu čak možete naručiti super čudne proizvode jer juraj je ne radi na primjer pa ne znam oni čak idu do, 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 do nekih stvari koje ne, ja sad ni ne znam gledajte to su nekakvi njihovi ekološki proizvodi koji koje ja ne poznajem dovoljno dobro ali to ne možete kupiti normalno tržnici. uh, -huh. i ono što je prednost toga što, što on okuplja OPG-ovce koji nisu svi iz ove regije no? Mm -hmm. Znači to je ta gostovanja kad dođu iz Dalmacije, uh, Jura ih dovede, oni dođu i, i, i ono što je, mi smo od njih, mi smo indirektno, ali sve je to njihov posao, od njih napravi turbo zvijezde. Znači sad Jura ja zovu da okolo po okolim gradovima radi slične stvari jer je to toliko interesantno. Uh, I to su uglavnom isti ljudi koji dolaze. Vi kad bi pošli četvrtkom, to je većinom ista ekipa koja redovno dolazi svaki četvrtak po, po svoju robu. I traži ono najbolje. Najbolje. Oni I spremni su znaju, platiti za to. Tako je. Oni točno znaju što mm. kupuju, znaju od koga kupuju, znaju da ta osoba ima certifikat, mm. da je ekološka hrana i to nema nikakvog upita. To nema uh, sumnjivih, sumnjivih proizvoda. Je. E, to je za ove malo dubljeg džepa, a za ove pličeg džepa, posebice naše umirovljenike, tu je umirovljenički utorak. Da. Ja pretpostavljam da, da dobar dio njih ne zna zapravo za. zato. Sad ćete se ovo iznenaditi kad ću vam ja reći. Nija nisam znao da umirovljenički utorak je učinio čuda u, na ljekarni koja se nalazi pored tržnice. Ljekarna koja je pored tržnice rekla, gospod Medić, ja sam to nastavio projekt od bivših uprava, kažu mi ubijamo utorak utorkom ubijamo jer umirovljenici mi smo samo se pridružili oni uopće nisu na tržnici naš klijent oni su samo da, da, pored da. tržnice prva ljekarna ja sam, pored ja tržnice kažu utorkom je promet nevjerojatno veliki jer lijekovi su 10% jeftiniji. Hmm, onda je to, sad... to je sad mala promocija neću reći koja ljekarna ali odmah preko puta tržnice između ferala i croatia osiguranja sad, vi ste to danas se izreklamirali živo, tvrtki pa da. Da. <laughs> da, ovaj. I, i to je recimo interesantno umirovljenički utorak umirovljenici to znaju i oni su naši najvjerniji kupci uh, ja bi sa ovim modernim aplikacijama htio to malo promijeniti da osim umirovljenika privučemo i mlađe, mlađe populaciju hmm. ali umirovljenici su mi najbolji klijenti oni znaju što kupuju, oni dođu, oni se prošeću, oni to je njima kao jedan ono događaj, dolazak na tržnicu, a definitivno utorkom se to osjeti. Nisu se svi uključili utorkom da daju 10%, a oni koji jesu primijete to, al kao evo, ljekarna i me najviše oduševila, jer su mi se oni zahvalili da što sam nastavio taj projekt od biših uprava, zato što je utork, utorkom ono njima Znači, kad bi usporedili utorak sa svim drugim danima, utorak im je mi broj jedan dan. Pa ne, nije ni čudo što su vam zapravo najvjerniji posjetitelji kad je zapravo tržnica ta neka... Zbog Ma ne samo to, nego i trgovina kako je nekada izgledala. Ja pretpostavljam da su da. oni zapravo odrasli uz tržnice. Pa... Nisu odrasli uz trgovački centar. To i To ono je, što je to ono što Osijeku nedostaje hmm. i što, što gradska uprava se posebno trudi da nam pomogne u cijeloj toj priči. Ja sam im zahvalan. A, mislim da jedna jedan val ljudi koji stalno pričaju ne može se ono nije točno osijeku se može jako lijepo živjeti može se jako lijepo imati kvaliteta života u osijeku je fenomenalna ja sam evo ja sa gospodinom lončarom smo malo razgovarali iz gradskog poglavarstva ja to sad mogu reći ja sam to radio to istraživanje napravio sam istraživanje koliko je skuplji život u zagrebu u odnosu na osijek i Nedavno je na, na, na 24 sata izašao podatak cijela Hrvatska, ali to je prosječeno. Moje istraživanja za obitelj, četvršalno obitelj, znači otac, majka, dvoje djece, ako žive u Zagrebu, život im je 5000 eura skuplji. Isti standard, otprilike kvart na istoj lokaciji, 5000 eura godišnje. Pričamo godišnjoj, na godišnjem razinu. Na godišnjem ta obitelj se seli u Dublin. 15.000 eura skuplje. Ali ist plaće su vjerojatno. slažem se s vama a veći. imate nonsens mm. recimo da se dva, dvije osobe iz osijeka ocele u dublin obje su radile susjedi moji obje su radili imali su vrhunske plaće u osijeku živjeli su u donjem gradu gdje ja živim mm. svet je na sto metara. donji grad ne sada promocija za donji grad ali ja od kad sam se preselio u donji grad ja sam se preporodio znači, mnogi to kažu to je nešto nevjerovatno. Mm. to u gornjem gradu nemate i i tržnica, to je isto jedna tema Donjogradska je fenomenalna tržnica, ali šta su se događa? Oni se sele, a ne znajući ovaj podatak da će ih u startu to koštati 15.000 eura skuplje ok imat će veće plaće ali djeca im žive u tuđoj zemlji ne znaju jezik u vrtiću su oni stranci oni će postati domaći tamo ali treba će vremena i ja sam se tako osjećao u Splitu šest mjeseci. Ja sam bio kao da sam stranac. Samo zato što drugačije pričam, drugačije nemam hmm. navike života u Splitu i tako dalje. Ljudi ne svačaju koliko je lijepo živjeti u Osijeku. I ne svačaju koliko je zapravo problem kad se negdje osjeliš, koliko te to zapravo puno više košta. Ja razumijem samo one ljude koji nemaju posao. Njih hmm. razumijem. Onda odeš trbuhom za kruhom ako se ne možeš naći posao u Osijeku. Ali gospođa Jagoda Šaravanja bi vam rekla Luđaci ste, mm. zato što sa dva hektara zemlje možete raditi to što ona radi, prodavati na tržnici i sigurno zaraditi veću plaću nego da u Irsku. Ja vam garantiram, već otićemo zajedno kod Jagode Šaravanje, morat ćemo, pa će vam ona to pokazati morat kako sa dva hektara zemlje živite bolje nego da odete u Irsku. Morat ćemo i našim gledateljima jedan dnevnički prilog napraviti, pa im pustiti to da vidimo kako izgleda e, ta priča. E sam Donji grad. Znači, Donji grad je po meni jedna od najčudnijih tržnica. Zašto? Zato što je to grad Osijek odlučio da mi od jednog trga napravimo Trg, tržnicu. Mm. Ona je nama najskuplja. Trg Bana Jelačića, da, da. Ona je nama najskuplja. Zašto? Zato što svako jutro mi postavljamo tržnicu i onda sklapamo da se mogu igrati. Sklapamo, čistimo da se klinci mogu igrati. Mm. Igrat. Mm. Ali, toliko sam sretan kad to vidim, zato što nemate dijela grada gdje imate toliki moving ljudi mm -hmm. i da imate toliko popodne djece da su ta djeca ograđena na trgu, da oni ne mogu ići na cestu, mm -hmm. ovdje sa strane parkić sa igralištem, imate tu kockicu da popijete pića ako je promocija, mm -hmm. imate tamo mesnice, imate pekaru, imate ribarnicu koja radi puno bolje nego mm -hmm. na lokaciji gdje je bila 100 metara dalje bila ribarnica, preselila se na našu tržnicu, ubija s prometom. E to je ono što se u Donjem gradu dogodilo. Na jednom mjestu se sve riješilo. Ta obitelj je otišla iz tog donjeg grada i otišla negdje gdje nema takav uvjeti života i zaboravila je da je u startu 15.000 eura izgubila. Naravno, oni rade dan, noć, imaju dobre plaće, sve to točno. Siguran sam da lošije žive nego da su ostali osjećani. Nismo još ovaj, ni prošli sve teme koje smo planirali, a približili smo se samom kraju naše emisije, pa ćemo ostaviti koju minutu, eventualno za našeg gledatelja, ako imate potrebu, nazvati, komentirati, nešto pitati. Gospodin Medić, ovdje za vas. Mi smo tu za vas, 031-400-022, onaj naš poznati broj telefona na koji nas možete dobiti. E, ajmo se brzo dotaknuti e, još dva projekta. Vi ste zapravo izašli i izvan samih teritorijalnih granica vaših tržnica uh -huh. sa projektima e, Doživi Osijek, malim korakom za veliki Osijek i projektom bajkus. Da, znači to su dva projekta koje su meni ljudi rekli zašto ti Igore to radiš. A ja to ponovo radim. Ono što ja moram ja reći... Ja ću vas da... prekinuti sad, moram vas prekinuti, pošto uvijek dajemo prednost našim gledateljima pri ovom kraju emisije, pa ćete nam stići objasniti prije nego što se oprastimo. Halo, dobro večer, slušamo vas. Halo. Lijep pozdrav, izvolite. Dobro večer, lijep pozdrav vama i vama i vašem gostu, gospodinu Majediću. Interesira nas autotržnica. Tamo je toliko to blato i to da čovjek mora ići u ribarsku čizmanost. Pa kad će se to urediti? Ja sam postavio već pitanja, ali nisam konkretan ovdje, ovdje, ovdje. Kaže neki kamen se sipa, ali to je sve tako loše. Ja? Hvala vam lijepo na pitanju. Odlično pitanje postoje, gospodin. Mm -hmm. Ja se s njim apsolutno slažem u smislu da je to potrebno napraviti. Ali tržica je buvljak. I tamo kad bi krenuli to napraviti da bude standardizirano, dobro, asfaltirano ili tako nešto, bi to bi onda izgubio sve, ode sve, ode sve k vragu. Mm. Jer onda više ne možemo to davati u besjenje. Znači mm. ti tamo za pet kuna prodaješ svoj proizvod. Ali ako ja napravim fenomenalne uvjete i želimo to raditi, mi taj dio tržnice iznamljujemo od vele tržnice. Uhum. I ja molim stalno, ja ovom prigodom molim vele da to poprave. Mi de facto nismo vlasnici toga. Mi još platimo da u tu baru stavimo ljude za pet kuna i mi tu imamo minus na tome. Sad, sad zamislite kad vas neko postavi pitanje kada ćete to srediti. Prvo, mi nismo čak ni vlasnici toga. Mi taj prostor iznamljujemo od vele tržnice da bi imali veći prostor za buljak. E, i sad, ali samo okrenite se s druge strane, sve fenomenalni uvjeti, a tamo niko neće prodavati jer su navikli ovdje prodavati. <laughs> e sad, moj odgovor gospodinu je, upravo je, ali postoji ono područje tamo kod parkirališta koje je savršeno. Koje nije u blatu, koje su dobri uvjeti, koje nema nikakvih problema, e tamo niko neće ići. E je to stvar e, osjećana, navike. Navikao korzo, sam kupovati pa ne znamo ovdje, navikao sam pa kupovati ovdje baš gdje vi znamljete prostor od tržnice koje vele veletržnica nije dovela u red da mi možemo to raditi kako spada. Ali tu je navika. Ja obilazim svaku nedjelju ljudi, pitam ljudi zašto se, aj samo se prebacite preko gdje je sve u redu i onda bi ovu baru više nećemo uopće staviti u funkciju. E, e Tako sam od uvijek tu dolazio. Eto. Tu je hm. moj kvart, tu u ovoj bari sam ja vječno bio. Halo, dobro večer. Halo. Izvolite. Dobro večer, gospod Mladene. Pozdrav, Branka. <laughs> Ovo je dobro moje. kad se znate. Pa kako ne, naša vjerna gledateljica. Slušamo, gospođa Branka. Samo bi samo pitala na brzinu gospoda Medića da li je njegov tata bio golman u rukometnju u grafičaru. Kamo sreće da je bio. A, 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 moj otac fizički nije spreman biti golman, ima jako puno kila. A, ovaj, bilo bi mi drago jer bi onda geni bili dobri pa bi moj sin koji je sad golman u Feniksu ovaj, možda bio još bolji golman, ali nije. Nismo pitali koji je, ko je sin na kraju računalo dobio. Priči. Ja sam, ne sin, ta, pa, ja sam sin Atari pa, pa 1040 ste, vi... STE. Znam da ste vi sin, zato je pitam koji je, ko je računalo na e, Odlično pitanje, žao mi je što moj otac nije taj golman. E, doživi Osijek, e, e, Bajkos, kratko e, pošto zašto? Si su pitali nema. Zašto Bajkos i doživi Osijek? Zato što ovo što radi i gradonačnih grada, što nas hmm. je nas kao direktore umrežio da surađujemo, da imamo sinergijski učinak, slična stvar je i Bajkos i Doživi Osijek. Doživi Osijek mi je draži projekt, zato što radimo sa vrtičkom djecom iz Osijeka. Vozimo ih sa GPP-om kroz grad. Megla im da svoje proizvode. Grad Osijek ih na neki način nagradi. NK Osijek im daje svoje kape. Tržnica daje na tržnici da kupuju sa dvije kune proizvode. Turistička zajednica je tu. Unikom, žito. Svi smo uključeni da djeci prebacimo tu ljubav prema gradu Osijeku. Tržnica je samo jedna od organizatora toliko o tome, Biće još tri doživio Osijeka u ovoj godini. Mm -hmm. Što se tiče bajkosa, logično, Osijek je biciklistički grad, jednim dijelom ga ja zato i volim, imam i čudan bicikl kojeg vozim i znam uh, je... ono nešto kao mihalička ili ne, niko ne može imati jedan kao Mihalička. Moje manje čudano od Ali ga je on prije neki dan gledao, ne prije neki dan prošao, ljeto na i gledao je bio od Sa zanimanje, da. Sad, ta, on takav nema. Uh, ono što je bitno da zapravo tu grad Osijek, turistička zajednica i tržica pokušavamo sve one koji imaju ikakve veze s biciklima, približiti, bilo da propagiramo zdrav život, bilo da se natječemo u našoj olimpijadi pa onda najboljem poklonimo bicikl, bilo da se zapravo ti ljudi, taj jedan community na jednom mjestu nalazi i da... St osim toga, mi odmah tu i prezentiramo zdravu hranu. Pa svima onima koji kroz sa turističkom zajednicom obiđu grad Osijek, mm -hmm. mi ih dočekamo sa, šejko, sa, sa voćnom salatom, svježom, ohlađenom, ledenom. I to je jedan predivan projekt, jedva čekam da ga nastavim raditi. Ove godine ćemo... Dočekate onrati... ih i sa majicama. Dočekamo ih i sa majicama, mm -hmm. sve one koje su na olimpijadi. Mm -hmm. Znači imamo olimpijadu gdje sugrađani su sudjeluju. sudiju. Ove godine će biti četiri bajkosa, jedan u petom, šestom, sad sedmi ili deveti mjesec, i jedan svakako u osam mjesecu zajedno sa jednim maratonom, sa jednim koncertom, a sve u cilju da propagiramo da je Osijek najljepši grad na svijetu za živjeti. Ja to mislim, odgovorno tvrdim i možda zato što sam osječki lokal patriot, mm. ali nema ljepšeg grada za mene na svijetu. Stvarno svugdje sam živio u Americi, Engleskoj, Bosni i Hercegovini, Srbiji, u Splitu. Nigdje ne postoji takav grad koji je toliko uredan, koji je toliko čist. Znači, ljudi napadaju gospodina Vića, Odite malo bilo gdje izvan Osijeka, da vidite kako izgleda čistoća drugih gradova. Ja sam super zadovoljan. Uvijek može biti bolje i uvijek Vić može bolje očistiti grad Osijek, ali ovo je vrlo, vrlo kvalitetno. Vidim, energije ne nedostaje. Ne. Ja vam želim puno sreće i u nastavku vašeg rada da ovaj web shop što prije zaživi. To je i moja želja. I da u vrijeme održavanja bajkosa ne bude najavljena kiša. Slažem se, jedva čekam da dođeš na Bajkos, jer ti redovno dolaziš i voliš Bajkos projekt. Hvala lijepo. Hvala tebi. Hvala naravno i vama na pozornosti, dragi gledatelji. Ostanite uz naš program i onda vam želimo lak počinak. Repriza sutra 16 sati. Uživo smo ponovno zajedno idućeg utorka od 21. .00.